Dragi gledaoci, dobar dan. Danas će preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana se očekuje smanjenje oblačnosti te više sunca. Temperature zraka kretaće se između 11 i 13 stepeni. Iako je jučer u nekim gradovima istočne i centralne Bosne uslijedio pad atmosferskog pritiska, danas će uslijediti jačanje istog. Stanovnici će moći uživati u ugodnim temperaturama, koje su za decembar svakako iznad prosjeka. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 10 stepeni u Višegradu, dok će 3 stepena topliji biti Zvornik. U Semberiji i Posavini petak će protjecati u sunčane intervale. Vrijednosti zraka bit će približno iste te ugodne, a iznosit će oko 12 stepeni. Narednih dana će se nastaviti ugodne temperature, a jutarnjih minusa još uvijek neće biti. Od sutra pristižu padavine u vidu kiše. Na zapadu i sjeverozapadu povećana pojava oblačnosti očekuje se u Bihaću sa dnevnom temperaturom zraka od 13 stepeni. Stabilna anticiklona u ostalim gradovima ove regije uzrokovat će nastavak sunčanog vremena. Dnevni maksimum od 14 stepeni očekuje se u Savskom mostu. U Hercegovini danas promjenjive vremenske prilike. Dok će se pretežno sunčano vrijeme zadržati u Međugorju, Gacku, Trebinju i Neumu, u ostatku gradova uslijedit će destabilizacija vremenskih prilika, koja će uzrokovati kišovito vrijeme. Živo u termometru dostići će do najviše 13. podjoka u Mostaru i Neumu. Dok će naredna dva dana u Hrvatskoj preovladavati uglavnom padavine u vidu kiše, u nedjelju se očekuje razvedravanje, a na Jadranu će temperature biti u porastu. U Srbiji još danas sunčano, a prvi dan vikenda posvuda će donijeti kišu. Od nedjelje pretežno sunčano vrijeme dominirat će u Nišu i Kragujevcu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, gdje će se naredna dva dana stabilne vremenske prilike zadržati, a vrijednosti zraka rasti. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.